Te pitate me stvari u koje nisam upućen. Dakle, moj ured zapošljava dosta ljudi i dosta je kraj svoj posao. Ne moram nužno sve znati. I sigurno nisu napravili nešto čime se ne bih složio. Ako baš to toliko zanima, možemo neki drugi put, dakle, za koju kuću raditi. Ok, pa pitat će me onda sutra na nekom drugom mjestu. Dakle, neću izbjegavati odgovor, ali ne znam točno što me pitati. Dakle, vratimo se na Banožića. Čovjek uništava sustav. Uz Plenkovića blagoslov. Uz poticaj da to radi. Ponovno maltretira načelnika glavnog stožera hrane. Krivotvori proceduru za predlaganje i izbor hrvatskih vojnika i izaslanika. Doći će mi sutra ili za dva tjedna nekakav prijedlog nekog njegovog na HDZ-u usuglašenog kandidata da predstavlja hrvatsku vojsku u NATO-u. Prema zakonu ja predstavljam vojsku i donosim odluku. I jedini način donošenja odluka je da se konzultiramo od prvog trenutka. A ne da mi dođeš zadnji tren, evo to je naš, dogovorili smo na predsjedništvu HDZ-a. To neće, ti ljudi neće proći. Uništit ćete im karijere. Uništavate državu. A mi se bavimo apoteozom jednog mediokritetskog postignuća ulaska u eurozonu. Ja to nisam nikad kritizirao, ali stalno upozoravam. I to ću raditi zato što to smatram svojom odgovornošću. To je neizvjesna stvar. Ona je neizvjesna i zato što je praktički vječna za nas. Povratka nema. Ali to je mediokritetski uspjeh, pod navodnim znacima. Znate ko nije u euro? On je ko nije htio. Ima u Srbiji jedna ružna poslovica koja asocira na taj način na lake žene. Ne mogu je ovdje sad reproducirati. Dakle, onaj ko nije htio, taj nije ušao. Države koje su trebale ući, ne žele ući, nego se poigravaju sa tim velebnim kriterijama koje smo mi ispunili, majke ti mile, kod da smo Švicarska. Češka, Poljska, Mađarska, Rumunjska se poigrava s tim, Finska neće, Bože, Danska neće, Švedska neće, prethodno Britanija nije htjela, dakle, neke države ne žele u euro. Mi smo zadnji. Zadnji. Dakle, zadnji vagon. I to je sad veliki hrvatski uspjeh. Dakle, to bi svaka vlada postigla. Posebno u uvjetima besplatnog novca, tona i tona nepovratnih fondova i pomoći iz Europske unije kojima se državama kao što je Hrvatska pomaže da balansiraju svoj proračun. Dakle, kakav je to uspjeh? Pa nemojte me tjerati da se kao vjerski fanatik zaklinjem u nešto što nije pitanje vjere. Naprosto pitanje obične rutine. Ok, euro. Upozoravam samo, nismo svjesni svega. Neke države euro zavio u crno, recimo Italiju. Veliku državu, 65 miliona ljudi. Neće se nikada oporaviti od toga. Hrvatska ima malo bolje šanse, ne zbog Plenkovića i njegove ekipe, nego zato što smo dominantno uslužna ekonomija, turizam, i tu bi stvari trebale funkcionirati bolje. Inače, pozivam da se što prije cijene krenu dvostruko izražavati. Sutra. Ne onda kad treba početi, nego sutra, doslovno. Dakle, da se već sutra u trgovinama i na svim drugim mjestima prodaje, usluga, roba, dobara, dakle da se deklarira svaka cijena i u eurima. Da ljudi mogu pratiti. Jer tako je bilo od 99. godine u Briselu gdje sam živio, dakle od 1.1.99. godine sve cijene su bile u francima i u eurima. Da ne bi bilo kasnije, nisam znao. Dakle, da ljudi prate tu dinamiku cijena, jer nema nikakvih opravdanja za porast cijena. Nikakvih. Osim prevare potrošača. Nijednog jedinog. Dakle, ponovno pozivam gospođu čiji otac je bio na križnom putu, imao je deda je bio, i bio u zatvoru nakon toga. I ne pada mi na pamet da oko toga kukam. Živi se dalje. Neki su bili u partizanima, neki su bili u ustašama ili domobranima. Živi se dalje. Ako ti je to referenca za posao državnog odvjetnika, odi u penziju. Ali, tražim da se hrvatska javnost razriješi dilema i dubokih ono moralnih dvojbi. Je li mali Bane kriv ili je slobodan i to što radi, radi dobro. I to se upravo tako treba raditi. Dakle, maltretirati službenice, ministarstva, vršiti prisilu prema njima da ne razrgnu ugovore sa neplatišama koji potkrade u državu, da ne zapečate prostor na kojem država gubi stotine i stotine tisuća kuna izmakle dobiti i rente koju bi dobijala da iznajmi nekome, recimo kao što ste vi, koji biste platili rentu. Dakle, da se naprosto riješi lopova. Tome je Banožić odlično stao sa lovačkom puškom na put. Ali to nije prase, nego